Novi Travnik noću. Nalazimo se ispred novootvorenog kafića Aurora. Sat je 21 i 25-6 minuta. No nismo tu samo da bismo vam slikom pokazali kako izgleda noćni život u Novom Travniku. Naime, popričat ćemo s nekim posjetiteljima ovoga puta kafea Aurora. Novi kafić Aurora. Izvrstan je. A gdje inače izlazite u Novom Travniku? Od danas u Auroru. A prije danas? Maristela, normalno. Zbog društva, glazbe ili? Cijena. Zbog cijena, dakle cijene su glavni kriterij. Hvala vam. Jeftino, ja sam čuo. Hvala vam. Dobro večer, možete li nam reći gdje najradije izlazite? Nemoj mene, majke, ja svak pomalo i... Tebe ćemo baš snimiti. To baš mene. Ima ovdje djevojake neki ovako, nema na tom. A u kom kafeu ima najviše lijepih djevojaka? Ja mislim da će biti u ome kafeu. Kako vam se sviđa naziv kafea? Fenomenalan je. Do zore možemo uvijek ovdje sjesti, samo da ovo politički malo. Možemo još malo porazgovarati. Recite mi, što mislite, ima li u Novom kafiću u Novom Travniku previše kafića? Ima kafića, samo da Raja ima para, malo je kafića, kad bi Raja imala para, mislim. A evo svjedoci smo velike posjećenosti kafića. Dakle, ipak narod ima novca, jeli? Nema narod novca, nego nema gdje vrijeme ubiti, nema struje, pa ubija ovdje vrijeme i tako tu. Hvala vam na razgovoru. Nema na čemu. Slobodno. Možete li nam reći gdje najradije izlazite u Novom Travniku? Tu sam najradije. Je li ovo, koliko vidim, je Aurora ili Monti? Ovo je Aurora sada. A inače izlazite u Monti. Zbog čega? Pa šta ja znam, tu je najviše Raje. Zbog glazbe? Društva? Pa ima dobra muzika tu. Dobra glazba, dakle, u Montiju. Što mislite, da li u Novom Travniku ima previše kafića? Treba još kafića u Novom Travniku. Na drugim mjestima je. Ovo je sve zbijeno u jedno. Možda je to jedna prednost, sve u jednom nizu. Pa jest prednost, recimo, da ima još jedan red ovakav na drugom mjestu. Hvala vam na razgovor. Bog, prijatno. Može dva. Ajde, prvo pitanje, gdje najradije izlazite u Novom Travniku? Ja sam prvi put u Novom Travniku. Vi ste prvi? Sijeci. A inače, odakle ste? Dobro večer, gospodo. Evo, možemo napraviti jednu komparaciju. Što mislite, kakav je noćni život u Novom Travniku, a kakav u Vitezu? Super, i u noćnom i u Vitezu. U Vitezu, hoću reći. Vi ste specijalno došli na otvorenje Aurore, je li? To mi je prijatelj. Hvala vam lijepa. Dobro večer i ovom društvu. Može li jedno pitanje? Može. Kako vam se sviđa kafe Aurora? Dobar je najbolji kafić u Novom Travniku. A jeste vi iz Novoga Travnika? Ne, iz Viteza. Da kompariramo malo noćni život, Vitez, Novi Travnik, što mislite? Vitez ipak jača čarša, ali Nema utjecaja to što ste vi iz Viteza, jel? Bože sačuvaj. A recimo, koji je vaš najdraži kafić u Vitezu? Kafe Mondi, kafe Dačo. Hvala. Pratitelji, ovaj put kako izgleda kafe Aurora iznutra?
vas, možete li nam reći gdje vi najradije izlazite u Novom Travniku? Kafe Aurora. A prije Kafe Aurora ovo je prva noć rada Kafe Aurora. Gdje ste inače izlazili? Pa, klub Maristela. Klub Maristela. Kako bi po vama trebao izgledati najkafić? Pa evo ovako nekako. Dakle, ovako nekako. Pa Aurora. da pogledamo. Dobro večer. Dobro večer. Recite mi, jeste vi iz Novoga Travnika? Jesam. A gdje najradije izlazite u Novom Travniku? Najradije u Maristelu. U Maristelu. Zbog čega u Maristelu? Zbog društva, glazbe? Društva i zbog glazbe, zato što je žešća atmosfera tamo, znate. Recite mi, mislite li vi da u Novome Travniku ima previše kafića ili premalo? Pa mislim da ima premalo kafića, da bi trebalo više biti. Mislim da su kafići na lošem mjestu. A ovako po vama najbolja pozicija u gradu kafića? Najbolja pozicija, tamo gdje je Grand bio. Gdje je Grand bio? Da. A drugo mjesto? Drugo mjesto gdje je Samanta. Da, Samanta. A ovako po vama, kako bi izgledao kafić vaših snova, da kažem? Pa izgledam sređeno, da ima dobro ozvučenje, dobro osvjetljenje. A što vas recimo najviše odbija od pojedinih kafea? Da li usluga, glazba? Pa najviše glazba, prvenstveno glazba. Dobro, podrazumijeva se usluga, mora usluga da bude dobra. Hvala vam. Dobro večer lijepom društvu. Kako je raspoloženje? Odlično. Recite mi, gdje najradije izlazi vaša generacija? Pa izlazi u diskoteku, Maristelu, Monti i Veneciju. A vi gdje najradije izlazite? Slabo Venecija, samo Monti, šetanje i tako dalje. Je li Monti zbog prezimena ili? Nešto najljepše. A recimo, pomenuli ste Monti i Maristelu, je li tako? Vi ste pomenuli Maristelu. Što biste recimo vi promijenili u Maristelu? Ne znam što. Je li sve u redu? I glazba, i društvo, i cijene? Društvo nije u redu, previše dolazi omladina, mlađi djeca 10-12 godina ima i onda... Dakle, to bi trebalo na neki način regulirati, a što ako se uvedu ulaznice? I cijene bi se isto trebale bar ravnati prema svim kafićima. U redu, hvala vam. Nije nama, nego je tebi.
Dobro večer. Jeste vi iz Novoga Travnika? Jes. Gdje inače izlazite u Novom Travniku? Pa normalno Monti, Venecija i tako tu. Što vas najviše privlači tim kafićima? Dobra glazba, društvo? Glazba i društvo oboje. Kako bi po vama izgledao kafić vaših snova? Nisam razmišljala o tome. Dakle, ne namjeravate u bližoj budućnosti otvarati kafe, jel tako? Ne namjeravam. U redu, hvala. Dajte ovo gazdu ovdje. Dobro večer. Kako je raspoloženje? Pa za sad još ne znam, tek smo stigli, vidjet ćemo. Kako vam se sviđa ovaj kafe? Evo, Pogled je lijepo, pravo. dakle, i unutrašnje uređenje i vanka, sve je okej. Sve je pravo. A recimo, po vama, kad se kaže da je kafe okej, što se po tim podrazumijeva? Ne znam šta bi sad konkretno rekao, prije svega interijer. Zatim osoblje, muzika, Dakle, usluga je u kafiću tu momentalno i tako. Usluga je na drugom mjestu, jel? Pa dobro, možda nisam po redu to rekao, ali usluga je na prvom mjestu, a tako. Što vi mislite, da li u Novom Travniku ima previše ili premalo kafića? Pa ne bi rekao nijedno od to dvoje. Dakle, sredina. Mislim da i baš ima tako tu prema populaciji, tu je negdje. Tako. Recimo po vama, ali po vaše mišljenje, naravno neće biti pristrasno, koji je najbolji kafe u Novom Travniku? Da ne bude pristrasno, jel? Ja mislim Samanta da je Nimalo niste pristrasni. A što vi mislite, najbolji kafe u Novom Travniku? Samanta, naravno. Ni vi niste pristrasni. Hvala vam. Znate, gdje vi najradije izlazite? U ovu komunjarsku Auroru. Samo ime ne valja, komunjarsko je pravo. Dakle, vi ste našli zamjerku u nazivu kafića. Imam primjedbu za gazde kafića, pogotovo za Bor zbog ovog imena. A što vam se ne sviđa Aurora? Zato što je komunjarsko. A recite mi, inače, gdje izlazite u Novom... Ljutit će se, izvinjavam. Inače, gdje izlazite u Novom Travniku? U Maristelu i ovdje. A ovdje tek je večeras otvoren taj kafić, ovaj u stvari kafić. Pa od sad ovdje i u Maristelu, normalno. Samo ta dva mjesta. Kako ste zadovoljni? Malo i kod pingvina, no. Kako ste zadovoljni noćnim životom u Novom Travniku? Prezadovoljan. Kad se ne može niđe bolje otići, dobro je. Dakle, sidi di si, jeli? Ma ja sidi di si, nija šta. Hvala.
to puštati na televiziju. Bog hvala. Više nam... Pa brisat ćemo, Bog hvala što nema ništa govori. Dobro večer. Dobro večer. Može li se znati gdje vi najradije izlazite u Novom Travniku? Gdje najradije izlazim? Monti, Venecija. Klub M. Dakle, Monti, Venecija i Brem. Što je... Još jedan zaboravim. Sony, zaboravim. U Sonije. Što je razlog da ste na ovaj spisak, recimo, najdražih kafića stavili ove? Da li usluga, glazba, što? I jedno i drugo. I jedno i drugo. I društvo. Trebala ste me pitat preko dana i preko noći. Najveće izlazim tu, a preko dana znam i u Samanti završiti. U redu, dakle, preko dana dečko je u Samanti, a uvečer hoćete ponoviti? Monti, Venecija, Marstela, Sony. Hvala lijepa. Hvala vam lijepo. Aj malo sjest pa ćemo i tamo. Ja ne izlazim. Dobro večer, može li jedno pitanje? Vaš najdraži kafić u Novom Travniku? Pa ne znam što bih vam odgovorila. Kako ste zadovoljni noćnim životom u Novom Travniku? Čim? Mojim ili... Općenito noćnim životom. Pa ne znam. Sad svojim baš i nisam, pa eto. A sa njegovim? Pa tu sam već mnogo zadovoljnija. Drago nam je. I meni je drago. Igor, daj. Sad ja ugasim. Ja sam neozbiljan. S nama su vlasnici novootvorenog kafea Aurora. S moje lijeve strane Stipo i Boris. Recite mi, tko je dao naziv kafeu? Pa zajedno smo dali ime, onako, nismo puno razmišljali, posjetili se na tu Bognju, šta ja znam na engleskom, Zora, šta ja znam kako znači, on je najviše tu. Borise, čemu ćete najviše dati prednost? Glazbi, usluzi? Što planirate inače u buduće za rad kafića uraditi? Pa morat ćemo se potruditi poprilično dosta, pošto je ovdje veoma jaka konkurencija i usluge i ostalim kafićima su dosta dobre, pa ćemo se potruditi da bude nešto usluga jača od ostalih kafića, a sve ostalo bi trebalo biti dobro, ali usluga posebno. Iz razgovora sa posjetiteljima mnogi su rekli da je od sada njihov kafe Aurora. Pa čujte, to smo i htjeli da napravimo, pa sad kako će biti, vidjet ćemo. A Stipo, da pitamo vas, koji je po vama najbolji kafe u Novom Travniku? Iskreno. Šta ja znam, nema lijepih kafića. Osim Aurore, jel? Osim Aurore ima, ali ja mislim da ovo je nešto najljepše što je napravljeno do sada. Nije da se hvalim. I sada jedna informacija za gledateljice. Obojica ste neoženjeni, jel tako? Točno. Stipo, koliko ja znam isto. Pa što pitaš? Hvala na razgovoru. Nije ovo travo, ovo je očačka. Ide. Dite. Dajte neko travu puši vam, nije? Konjak nije što je jelo. Ja, konjak i trava. Igor se mama ukoči. Ozbiljno se. Snimaj gazdu, babu. Ovo brada, nema da.
Now let it start it off with scenes, getting the focus on your brain. Reciting foreign, squeezing you tightly, burning your body daily and nightly. I'm a lover for when I stand, smooth operator, I'm your man. Ain't no time for rumors and flirt, I just wanna get down under your skirt. Your body's getting wet and I like it.